Opatija 21 će tako kao tvrtka koja brine o gradskim parkiralištima otići u povijest. Šaljemo javnu poruku da po prestanku koncesije koncesionaru za parkiranje u ovom gradu više se neće koncesionirati ništa, nego će se sva parkirna mjesta dati gradskoj tvrtki. Gradska tvrtka Parkovi, koja ide u doregistraciju. Grad neće zapošljavati nove djelatnike, a Parkovi će uskoro upravljati i sportskom dvoranom Marino Cvetković. Gradonačelnik za 2015. predlaže proračun od 119 791 tisuću kuna, što je 9,8% manje nego ove godine. Nikada nam nije bilo teže sastaviti proračun, prvi puta bez smjernica Ministarstva financija. Proračun je veoma oprezan i traži maksimalnu disciplinu u trošenju, naglasio je gradonačelnik Dujmić. Odlučili smo na prvom mjestu zadržati visoki standard u programu socijale i zdravstvene zaštite. Znači, subvencija umirovljenicima se nastavlja. Pomoć i njega u kući se nastavlja. Pomažemo socijalno ugroženom stanovništvu jer ga ima. Svjesni smo da ih svaki dan sve više, ljudi gube radna mjesta. Neće rasti ni cijena vrtića. Ni jedna kuna manje neće se utrošiti za učeničke i studentske stipendije. Nisu zaboravljeni ni poduzetnici i obrtnici za koje ostaju mjere sufinanciranja kamata na kredite, za zapošljavanje i samozapošljavanje. Dujmić se osvrnuo i na informacije objavljene u javnosti da je grad prezadužen. Zaduženje za 2015. je 3,18%. 16. 4,87%. 17. 7,02%. U odnosu na mogućih 20. Prema tome Opatija nije prezadužena. Započete investicije poput Doma zdravlja i vatrogasnog doma idu dalje, a povećani interes investitora za gradnju na opatijskom području u gradskoj bi se kasi trebao značajnije osjetiti u godinama koje slijede.